U Petrinji su potpisani ugovori vrijedni 6.700.000 kuna. Trebali bi pridonijeti smanjenju siromaštva, koristit će se za dodatno obrazovanje nezaposlenih osoba i mladih kako bi bili lakše zapošljivi. Dio novca bit će potrošen i na podjelu hrane i osnovnih higijenskih potrepština. Radi se o važnim ugovorima, ugovorima koji imaju i socijalnu, ali i razvojnu komponentu. I siguran sam da će to imati pozitivne ekonomske efekte u nekakvoj bližoj ili daljoj budućnosti. S druge strane, moramo misliti i na one najpotrebitije i zato ćemo dodijeliti više od 4 milijuna kuna upravo najpotrebitijima sa područja grada Siska i sa područja Sisačko-moslavačke županije, kako bismo financirali prehranu, kako bismo financirali skrb svima onima koji su u siromaštvu ili se nalaze u riziku od siromaštva.